Gradove, ili bolje rečeno njihove povijesne jezgre, obično doživljavamo kao gotove organizme koje je netko drugi oblikovao prema svojim potrebama, mogućnostima, životnim okolnostima. Kao da smo došli u dovršen, nepromjenjiv svijet u kome bi naš trag bio suvišan, u kome možemo funkcionirati samo s mnogo obzira. Povijesna jezgra Šibenika, stisnuta između brda i mora, opkoljena zidinama, kulama koje stoje poput starinskih bodyguardova, nije se već stoljećima bitno mijenjala. Na njezinim ulicama, trgovima, kućama, crkvama čitaju se svi svijetli i ne tako svijetli trenuci koji su oblikovali i ovaj grad i pokoljenja njegovih stanovnika. Tu su i ne tako skladne novovijeke građevine, blizu, a ipak daleko od najznamenitijih zdanja na koja prva pomislimo kad se sjetimo Šibenika ili kad odlučimo prošetati njegovim prostorom i vremenom. Prvi spomen Šibenika, za kog ne znamo točno kad je osnovan, ali znamo da su ga osnovali Hrvati, vezan je uz boravak kralja Petra Krešimira IV. Ovdje, i to o Božiću 1066. godine. I drugi vladari boravili su kasnije ovdje, pa se Šibenska utvrda s pravom ubraja među važnija sjela hrvatskih kraljeva. Šibenik se ne može podičiti antičkim porijeklom, ni tradicijom poput nekih drugih susjednih gradova, pa je taj svojevrsni povijesni nedostatak donekle i usporio njegov razvoj. No iznimno važna strateška pozicija učinila ga je stoljetnom metom raznih napadača i ujedno vrlo poželjnom točkom za obranu od tih ili nekih drugih neprijatelja. Priznanje važnog statusa grada uslijedilo je tek 1298. kad je dotadašnja kraljevska utvrda Kastrum podignuta na čast grada, a njegova je crkva proglašena solnicom, dakle sjedištem biskupa. Povijest je mogla početi. To je doba gospodarskog i društvenog napretka. Početkom 15. stoljeća dolazi pod vlast Venecije, a to, kao i sljedeća stoljeća, obilježena su turskim pustošenjima i dugim i iscrpljujućim borbama. U to doba Šibenik je sa 8200 stanovnika najveći grad u Dalmaciji. Turci ga nisu osvojili, ali ni najčvršće utvrde nisu mogle spasiti stanovništvo od nevidljivog neprijatelja. Epidemije kuge harale su u nekoliko navrata, a jedna ga je polovinom 17. stoljeća doslovce opustošila i svela stanovništvo na šačicu ljudi. Arhivi bilježe da je već do sredine 17. stoljeća iščezlo 3/4 izvornih prezimena. Demografska obnova, to jest organizirane migracije iz zaleđa, bile su ovdje tijekom 17. i 18. stoljeća nužnost, kao u malo primorskih gradova. No, unatoč tih drastičnih promjena, kroz cijelo to razdoblje pratimo kontinuitet baštine koji je ipak učinio manje dramatičnima demografske promjene. Kad je krajem 18. stoljeća obuzdana turska vojna sila, a mletačko-turska granica premješta se na Dinaru, unutar šibenske komune zavladao je mir, ali i pomalo paradoksalno stagnacija i u privredi i u kulturi, umjetnosti. Krajem 19. stoljeća grad dobiva električnu energiju, željezničku prugu, osuvremenjuje se luka, niz institucija od bolnice do kazališta, hotela, škola čini život udobnijim i primjerenim novom dobu. Stare fotografije otkrivaju i one, po definiciji stare dijelove Šibenika, ali otkrivaju kako su se tadašnje novotarije uklopile u njegovo stoljetno tkivo. U međuvremenu i ove su zgrade i prostori postali povijest. Svakako najvažniji dio pograničnog grada, kakav je Šibenik bio od srednjeg vijeka i osobito u doba već spominjanih sukoba Venecije i Turske, bio je sustav utvrda, obrambene zidine, kule, tvrđave. Šubićevac, poznati kao Degenfeld po imenu njemačkog vojskovođe u mletačkoj vojnoj službi, izgrađen je u doba najvećih opasnosti. Kao i Sveti Ivan na susjednom brdu, ne jedanput je spasio grad. Sustav samostalno stojećih tvrđava zaokružuje i zatvara Sveti Nikola, smješten na ulazu u kanal Svetog Ante, najljepša renesansna utvrda na našoj obali.
Šibenik je bio ključna vojno-strateška točka Mletačkog Jadrana, pa se nije štedjelo ni kad je trebalo investirati u gradnju novih utvrda. Nacrte za Svetog Nikolu radili su glasoviti venecijanski arhitekti Michele i Giangirolamo San Micheli. Gradnja je započela 1540. a novi objekt nije ni suvremenike ostavio ravnodušnjima, pa iz jednog tadašnjeg teksta saznajemo da je u Svetom Nikoli posada od 40 vojnika, a da je sama građevina više umjetnička stvar, prelijepa za gledanje nego li korisna i da je preskupo građena, a izražava se i strah da bi se sama mogla raspući pucanjem iz topova. To se, kao što vidimo, nije dogodilo i tvrđava je u razmjerno dobrom stanju, gledajući kako se u njoj smjenjuju vojske, načine i taktike ratovanja, dočekala 3. milenij. U prizemlju tvrđave nalazili su se između ostalog i zatvori. Na gornjoj platformi su još u novije doba stajale zgrade za smještaj vojnika. U tvrđavu trokutnog tlocrta, građenu u donjim dijelovima od kamena, a u gornjim od opeke, ulazilo se preko pokretnog mosta i vrata smještenih visoko iznad mora. Danas je Sveti Nikola samo spomenik, svjedok ovdašnjih burnih stoljeća kojeg napadaju još samo turisti naoružani fotoaparatima. Jedan od najdojmljivijih pogleda na Šibenik i tvrđavu Svetog Mihovila je s mora. Pogled na grad koji od početnog jezgra, Kraljevske utvrde, osvaja najprije padine brda, spušta se do mora i potom kreće dalje, na istok. Najstariji dijelovi Svetog Mihovila, koji se kasnije naziva i tvrđavom Svete Ane, su iz 15. a današnji oblik i dimenzije dobije u 17. i 18. stoljeću. Na ovom je mjestu bila i tvrđava kamo su dolazili hrvatski kraljevi. Arheološka istraživanja potvrdila su tragove iz prapovijesti i antike, premda se ne može govoriti o kontinuitetu života od tog vremena. Sveti Mihovil je još do nedavno bio vojni objekt, pa je i to usporilo i njegovo istraživanje i uklapanje u život grada. Ovaj zanimljivi prostrani kaštel sa kojeg se pruža dojmljivi pogled i na Šibenik i na njegov okoliš, sigurno se može oživjeti ako se u njega unesu prikladni i atraktivni sadržaji. Gotovo simbolički smješteno na padini između drevne tvrđave i grada je groblje Svete Ane, posljednji dom mnogih Šibenčana. Ostanimo još kod tvrđave i zidina koje se od njezine zapadne strane pružaju do mora. Vrlo inventivno podignut je ovdje dvostruki zid, koji je omogućavao posadi uzmak do luke i brodova, koji su ih mogli odvesti u sigurnost u slučaju da je neprijatelj osvojio tvrđavu. Dvostruke zidine završavale su u Dolcu, drevnom pučkom podgrađu, gdje su živjeli ribari i težaci. Tvrđava Svetog Mihovila ishodište je bedema koji je opasivao cijeli grad i zatvarao ga iz kopna i s mora. Pravci pružanja gradskih zidina koje su se prema potrebama širile i dograđivale negdje su lako vidljivi i prepoznatljivi kao na ovom dijelu, gdje je strma litica olakšala posao graditelja.
Usporedo s morskom obalom tekao je bedem prema istočnom kraju grada. Nešto ga je u punoj visini sačuvano, premda su u drugoj polovini 19. stoljeća cijeli potezi rušeni, da bi se dobilo toliko potrebno građevinsko zemljište, koje se nije moglo naći u gusto izgrađenoj mreži gradske jezgre. Na južnoj morskoj strani bilo je 7 vrata ulaza u grad, dok su na suprotnoj kopnenoj bila samo jedna. Južni zid bio je spojen s kvadratnom kulom Kneževa dvora, uz koju su sačuvana i vrata. Na jugoistočnom dijelu grada nalazi se crkva i samostan Svetog Frane, koji su nekad bili unutar zidina. Tu su i sačuvani dijelovi zida iz 14. stoljeća, a zanimljivo je da su tijekom radova u parku otkriveni i ostaci još jednog, nešto mlađeg, što ponovno govori o golemim naporima popravljanja i dograđivanja utvrda na osobito izloženim i ugroženim dijelovima. Od okrugle kule na sjeveroistoku do kaštela Svetog Mihovila gradskog zida više nema, davno je srušen, a tamo gdje se pružao podignute su kuće. Unutar zidina pulsirao je intenzivni život. 14. i osobito 15. stoljeće doba su ekonomskog poleta i gotovo frenetičnih građevinskih aktivnosti. Pokušajte zamisliti ove ulice i kuće premoštene skelama izvana i iznutra, gomile građevnog materijala i mnoštvo užurbanih zidara. Vodilo se računa da se radi solidno, pa od sredine 15. stoljeća dozvole za gradnju izdaje posebno tijelo, vezano neposredno uz gradskog kneza. Između ostalog, određuje se da kuće u glavnoj ulici moraju imati kamena pročelja. To zapravo znači da ubrzano nestaju drvene kuće, koje su dotad činile glavninu stambenih i poslovnih prostora, i da se zamjenjuju onima od trajnog materijala. Još se mogu vidjeti kuće koje u prizemlju imaju gotičko-renesansna, a na gornjim katovima barokna obilježja, što znači da su gornji katovi i početno bili drveni i da su tek naknadno uređeni. Grade se kuće pučana, ali i palače raskošno ukrašene gotičkim i renesansnim prozorima, portalima. I, što je posebnost Šibenika, uglednim stupovima s kapitelima i grbovima. Sve u svemu, srednjevjekovni i renesansni Šibenik bio je dugačak 500-tinjak, širok 200-tinjak metara, smješten većim dijelom na padini. Konfiguracija terena diktirala je oblik grada, 2 uzdužne ulice i niz poprečnih, ponekad strmih i sa mnogo stupa. Nastao je tako zbijeni visoki grad koji nas uvijek iznenadi nekim slikovitim detaljem. Na pročelju, koje smo mislili da dobro poznamo, novom vizurom u ulici kojom smo toliko puta prošli.
Tu je i kuća u kojoj je, kažu, živio Juraj Dalmatinac, graditelj katedrale, jednog od simbola Šibenika. Trgovi su, osobito na Mediteranu, srce grada. Mjesta događanja, usputnih pogleda, neobaveznih čakula, odredišta kad ne želimo biti sami. Jedno od takvih mjesta bila je i Poljana, koja je kao mjesto susreta obilježila svakodnevnicu mnogih starijih Šibenčana. Nažalost, danas je većim dijelom postala parkiralište. Tu je i kazalište, sagrađeno krajem 19. stoljeća na mjestu gradskih vrata. Prirodni nastavak Poljane je perivoj. Nedavno je obnovljen i uređen tako, a izgleda upravo onako kao kad je prije 100-tinjak godina podignut. Park je bio mjesto izlazaka, igri, udvaranja, susreta, atmosfere jednog drugog vremena koje više nije moguće obnoviti, pa čak ni uz pomoć starih fotografija koje ponavljaju ovako je nekad bilo, ovdje smo šetali, ovdje smo se upoznali. Poljane se kalelargom za tren oka stiže do trga šibenskih palih boraca, kojeg svi ovdje zovu samo Medulićev trg. To i nije pravi trg, uređen je na mjestu kuće srušene u bombardiranju u Drugom svjetskom ratu. Ton i duh ovdje daje kavana Medulić, okupljalište starih Šibenčana. U zimskim danima možemo samo sa čežnjom maštati o ljetu, kad trg zašarene suncobrani i kad se pod njima zametnu nove ili nastave stare priče, možda i o okamenjenoj stoljetnoj povijesti grada, prisutnoj na svakom koraku, pa i na bunarskoj kruni pripisanoj radionici Jurija Dalmatinca. Sa Medulića dovoljno je skalicama sići do Dobrića ili Dobre vode, izvorišta koje je do danas sačuvalo staru bunarsku krunu. Ovaj je trgić nastao iza gradskih vrata iz 14. stoljeća, a na njemu je nekad bilo i prvo ovdašnje kazalište. U malom gradu sve su udaljenosti po mjeri čovjeka, sve je na dohvat ruke, pa i trg Ivana Pavla II, ili kako ga ovdje zovu, Mala loža. Nastao je oko crkve Svetog Ivana i na njemu se još od srednjeg vijeka intenzivno živjelo.
Osobito su popularne bile svetkovine Svetog Ivana, koje su na diskretan način ostale metalnim karikama zabilježene na crkvenom zidu. Ote su se karike, da bi sudionici proslave svetkovali u hladu, razapinjala jedra sa svih brodova koji bi se toga dana našli u luci. Gotička crkva Svetog Ivana podignuta je sredinom 15. stoljeća. Smještena na sredini trga daje mu poseban ugođaj i izgled pozornice na kojoj se istodobno može odigravati nekoliko prizora, svaki u svojoj drugačijoj scenografiji. Malo po strance, ispred crkvice Svetog Duha, smješten je trg nazvan po Dinku Zavoroviću, povjesničaru iz 16. stoljeća. Tu je njegova renesansna palača koja je nakon rekonstrukcije 30. godina prošlog stoljeća potpuno izgubila izvorni oblik. Stigli smo i do glavnog Šibenskog trga, o kome bi se baš kao i o katedrali koja se na njemu nalazi mogli nizati mnogi superlativi. Na njemu i oko njega već tradicionalno su sjedišta i crkvenih i civilnih vlasti. Vijećnicu je kao svojevrsnu renesansnu inačicu Duždove palače u Veneciji s dvostrukom ložom u prizemlju i na katu gradio Gian Girolamo San Micheli, kad radio i na tvrđavi Svetog Nikole. Vijećnica je do temelja srušena u bombardiranju u Drugom svjetskom ratu, ali je nakon toga obnovljena u svim detaljima svoje izvorne arhitekture i plastične ljepote. Katedrala Svetog Jakova djelo je Jurija Dalmatinca, premda su u gradnji sudjelovali i drugi prije njega, među ostalima Bonino iz Milana, a Jurijev rad dovršio je Nikola Firentinac. Gradnja je trajala od 1432. do 1555. godine. Juraj se odlučio za dotad neviđen sustav gradnje, kamen bez vezva, a blokovi su se sastavljali na utor i pero, kako se dotad radilo isključivo u drvodjeljstvu. Prvo je načinio apsidu na koju je smjestio galeriju portreta svojih suvremenika, Šibenčana koji su možda znatiželjno promatrali kako napreduju radovi na njihovoj prvostolnici. Duž sjeverne lađe, visoko ispod slijepih lukova, još je jedan, premda manje uočljiv, niz glava. O njihovom autorstvu dosad je bilo dvojbi, a nedavna istraživanja pripisala su ih Juriju Dalmatincu. Na gotičko-renesansnoj katedrali Svetog Jakova zabilježeni su likovi starih Šibenčana, a na ulicama u kojima su živjeli ostalo je još tragova njihovih običaja. Običaja koji stoljećima traju, postanu dio svakodnevnice, samim po sebi jasni i razumljivi, da ih ni ne opažamo, a onda polako počnu nestajati i tek se ponekad pojave da nas poput duhova iz prošlosti podsjete na one kojih više nema. Kite, grane masline, smrike i bora na uglovima ulice i vratima konoba sasvim su nedvosmisleno, poput jasnog putokaza, vodile negdašnje Šibenčane u Varoš, u Težačku ili neku drugu obližnju ulicu, gdje ih je u konobi kod Stipe, Ante, Mate čekalo tek pušteno vino. Tko je volio bijelo, pratio maslinu, tko crno, smriku
a ljubitelji Opola znali su da im valja za kitama bora. Starih šibenskih težaka već odavno nema. Nema više nikoga da u rana jutra krene put Perkovića udaljene vinograde. Nema možda više ni vinograda. Nije stoga ni čudno da su i kite gotovo nestale. Od svih naših primorskih gradova jedino se u Šibeniku zadržao običaj da se zimzelenim granama pokazuje put do mjesta gdje se može kupiti vino. Taj slikoviti putokaz porijeklo vuče još iz renesanse, a bio je raširen po Italiji i našim primorskim gradovima. Znanstvenici mu nisu posvetili mnogo pozornosti. Tiho je trajao i dotrajao. Ipak ostala su sjećanja, a na ponekim vratima ipak se zazeleni još po koja kita. Jedna šetnja ne može do kraja razotkriti grad, pa je i u Šibeniku ostalo još mnogo mjesta koja bi trebalo posjetiti, istražiti. Neki puta ni ne želimo otkriti sve. Dobro je imati razlog za povratak, za novi susret u novoj emisiji. Ili za dokono lutanje bez opterećenja, bez plana, pa možda i bez jasnog cilja kamo poći i što vidjeti.